večeras govorimo o uvjetima ispravnog braka. Dakle, ispravnog braka u islamu, ispravnog islamskog braka. Ljudi danas na razne načine zasnivaju zajednice, stupaju u zajednice, žive. Nas interesuje kako islam gleda na brak, šta islam zahtijeva, dakle, od muškarca i žene, da imaju pri sebi, da urade, da bi živjeli, dakle, u ispravnom islamskom braku. Prethodilo je mnogo tema, ne znam, desetak tema je prethodilo. Dakle, govorili smo o važnosti braka u islamu, važnosti braka, kako uzvišeni Allah, dakle, govori o braku, kako govori poslanik, sallallahu alihi vseleme, o braku. Govorili smo o vrijednostima braka, dakle, kada se čovjek upozna koliko je važan brak, koliko je vrijedan brak, kada se upozna sa osobinama budućeg supružnika, kada se upozna sa obavezama svojim u braku i također pravima u braku, kada se upozna kako se treba obhoditi sa svojim bračnim drugom, vidi, dakle, da on može, važnost braka ga postiče na brak, pogotovo kada se upozna sa vrijednostima toga, dodatno postiče na brak. Zatim kada, dakle, kroz one preporučljive osobine budućeg supružnika otprilike pronađe takvog svog budućeg, ako Bog da, supružnika i upozna se sa obavezama i vidi, dakle, da može da ispunjava svoje obaveze u braku, onda konkretno odlučuje se na brak. Međutim, prije nego li stupi u brak, mora da se nauči kako stupiti u brak. Dakle, uzvišeni Allah traži, jeli, putem islama, kroz islam, od muškarca i žene određene stvari prije nego li stupe u brak da učine. Pa od tih uvjeta ispravnosti braka jeste na prvom mjestu, dakle, podrazumijeva se muškarac i žena, nema potrebe današnji dan da spominjem, muškarac i žena. Zatim, dakle, dozvola staratelja. Muškarac i žena ne mogu stupiti u bračnu zajednicu, živjeti u braku bez dozvole ženinog staratelja. Kur'an o tome mnogo govori, jasno, poslanik sallallahu alejhi ve sellem također. Pa, na primjer, kaže uzvišeni Allah u 32. ajetu sure Nur: وَأَنْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ. Udavajte neudate i ženite neoženjene i čestite robove i robinje svoje. Udavajte, obraća se starateljima. Udavajte i ženite. Udavajte svoje. Da je dozvoljeno da se ženi uda, ne bi se obraćalo njenom staratelju da je on uda, već bi se sama udala. Kaže također na drugom mjestu u suri Al-Baqara: وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا. I nemojte ženiti mnogobožce sa svojim kćerima sve dok ne povjeruju. Odnosno, ne udavajte svoje kćeri za mnogobožce sve dok ne povjeruju. Opet se obraća starateljima. Čućemo ko sve može da bude staratelj. Kaže, obraća se budućim muževima koji žele da stupe u brak sa dotičnim ženama. Pa kaže: فَنْكِحُوهُنَّ بِإِذْنِ أَهْلِهِنَّ. I ženite ih sa dozvolom njihovih staratelja. Jasno, بِإِذْنِ أَهْلِهِنَّ. I, dakle, brojni drugi kuranski ajeti. Šuajb, kada dolazi i kaže, kažu Šuajb, alaihi salam, da je bio Musa, alaihi salam, kada je htio da oženi sa jednom od svojih kćeri, kaže: ja uistinu želim da te oženim sa jednom od svoje dvije kćeri. Da nije bio potreban on, mogla je se ona lahko udati za Musa, jel, i slično. Što se tiče hadisa, brojni su i nama dobro poznati. Kaže poslanik alihi salatu wasalam u hadisu Ebu Musa al-Ešarija: nema braka bez velija, nema braka bez staratelja, nema braka. Kad se kaže u arapskom jeziku nema braka, to je, dakle, jače nego da je rekao nije dozvoljeno sklopiti brak. Kada se kaže u arapskom jeziku nema braka, dakle, nema nikakvog braka, nema govora o tome.
A kada se kaže nije dozvoljeno sklopiti brak bez velija, bez staratelja, možda nekada u određenim situacijama, uslovima jeste. Ali kad se kaže nema braka, nema nikakvog braka, nema o tome razmišljanja, pomisli, a? Pa dakle, hadis jasno ukazuje. Također u hadisu Ajše radijallahu anha, Allahov poslanik alihi salacom kaže, koja god se žena uda, bez dozvole njenog staratelja, njen brak je ništavan, njen brak je ništavan, njen brak je ništavan. Koja god se žena uda bez dozvole za udaju od strane svoga staratelja, njen brak je neispravan. Kaže Ebu Hureyre radijallahu an, žena vjernica ne udaje samu sebe, jer uistinu samo bludnica udaje sama sebe. Bludnica stupa u odnos sa muškarcima, ne pita nikoga. Vjernica ne može tek tako da stupi u vezu sa muškarcem, ima odnos bez, dakle, dozvole brak, bez dozvole staratelja. Pa ovdje sam spomenuo riječi Ibnul Munzira rahimehullahu ta'ala, koji je poznat po svom dijelu El-Iđma, i uglavnom je to dijelo prihvaćeno, u kojem spominje jednoglasno mišljenje islamskih učenjaka po pravnim pitanjima. Kaže, nije poznato razilaženje ashaba po pitanju dozvole staratelja, da je za brak potrebna dozvola staratelja. Nije poznato da se razilazili. Svi su, dakle, tražili, zahtijevali. Ovdje sam spomenuo napomenu. Koja napomena? Mnogi, dakle, pogrešno razumijevaju taj hadis. Došlo je u hadisu Ibn Abasa radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alihi wasallam rekao žena puštenica. Puštenica, dakle, koja je bila u braku pa se ili razvela ili, dakle, muž joj umro. Uglavnom, žena koja je bila u braku ima veće pravo na svoj brak od njenog staratelja. Žena koja je, dakle, već bila udavana ima veće pravo na svoj brak od svoga staratelja. Pa mnogi, i to je poznato, kod nas je napravilo fitnu, u Bosni mnogi su izdavali i davali odgovore i govorili ženama da nema smetnje koje su već bile u braku, da se udaju same, da odu i da stupe u brak. Ne misli se, dakle, u hadisu na to. U hadisu se misli da žena koja je već živjela u braku i zna šta je brak, pogotovo kako je rečeno doslovno puštenica, dakle, koja je puštena, koja je razvedena, zna šta je brak i zna šta znači nakon braka biti pušten, a ima veće pravo na ponovno sklapanje braka od njenog staratelja. Odnosno, staratelj nema pravo da joj predloži i kaže kćeri, ima taj fin momak ili je li muškarac za brak, šta misliš da se udaš? Ne. Ona je ta koja kaže, babo, ja hoću da se udam, traži mi. Jer je ona već bila u braku i nakon toga je puštena, razvedena. Dakle, zna šta znači biti razveden. Možda je puštena zbog problema u braku i drugi put tek tako lahko ne odlučuje se na brak. Zato ima veće pravo od staratelja. I došlo je, dakle, u drugom hadisu, poznato je, dakle, kada se govori o nekom pitanju, potrebno je sakupiti sve hadise koji govore o tom pitanju, da bi se dobila potpuna slika. U drugom hadisu je došlo da je rekao vjerovjesnik sallallahu alihi wasallam, puštenica se ne udaje sve dok ona ne izrazi želju za udajom. Niti se djevojka udaje sve dok se ne pita. A njeno odobravanje je šutnja. A? Kod djevojke. Ali, dakle, kod već udavane žene puštenice sve dok ona ne izrazi želju za udajom. Pa, dakle, ni jedna žena, ama baš ni jedna žena, makar bila živjela u 10 brakova prije i razvela se, nema pravo, dakle, da se uda sama. Mora da se uda sa dozvolom staratelja. A staratelj je u arapskom jeziku osoba, kako zvuči i kod nas ta riječ, ona koja se stara, ona koja se brine. Dakle, ne može se staratelj na putu, na sred džade naći, hajde budi ovamo, staratelj ovoj ženi za brak, samo da se ona uda, da ne spominjem, da prostite, zbog čega. Već, dakle, mora da bude osoba koja se brine za nju i koja se sramoti zbog njenih pogrešaka, zbog njenog ponašanja. To je staratelj. Dakle, onaj koji, zato danas imamo često pitanje, babo ne da, babo ne da. I onda počesto braća počnu da, babo ne da zbog toga što smo mi ovakvi, vehabi, ovo. Čekaj malo. Doćeš i ti u te godine, imat ćeš kćer od 20 godina.
koju si odgajao 20, možda sad u naše vrijeme i duže. Pa tek tako, dakle, da ode, da se ne pitaš ništa i ti vidiš jasno da ta nije za tvoju kćer. I ona po svaku cijenu hoće. I on navaljuje. I šta misliš da nađu tako nekoga na sred džade i da ti odvede kćer i udaje za nju, za njega? Babo je babo ili ko je već staratelj, čućemo. Dakle, on odlučuje. Jeste, dakle, kada nema razloga za odbijanje i on i dalje odbija, vidi se doista da je taj mladić za djevojku, nema razloga da babo odbije, pa on ima nešto svoje lično, onda prelazi se s njega na sljedećeg staratelja. Ali dakle, ako se vidi da nije mladić za nju i babo jasno, zreo čovjek, njegova kćer, pa zar ima neko da njegovoj kćeri želi veće dobro od njega, nemojmo se praviti. Neko ko je pratio, odgajao, rodio, maltene, bio pored svoje supruge kad je rađala i ostalo i sada tek tako lahko. A? Islam je došao sa 5, kao što je poznato, velikih pravila. Da zaštiti između ostalog čast, da zaštiti porijeklo. Nema poigravanja s tim. Ali kada se ljudi počnu poigravati sa vjerom, počnu se poigravati s propisima, onda nije čudo što se poigrava i sa časti. Pa dakle, ko je najpreči na starateljstvo, da bude staratelj? Kao što je poznato kod islamskih učenjaka, postoji 3 mezheba su na stavu da je to samo muška rodbina sa očeve strane. Da su to, dakle, staratelj je muškarac, ne može žensko da bude. Ne može žena da uda sama sebe, niti da uda drugu. Mogu samo muškarci da budu staratelji. Međutim, kod uleme postoji razilaženje da li muškarci i sa očeve i sa majčine strane su staratelji. Pa većina uleme je mišljenja da samo sa očeve strane su muškarci staratelji djevojke žene. Dok Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, bio je stava i da sa majčine strane muškarci, bližnja rodbina, su staratelji. To znači da dajđa može biti staratelj. Da dajđa može biti staratelj. Allah najbolje zna, dakle, to je ispravnije mišljenje. To je ispravnije mišljenje, dakle, da muškarci i sa očeve i sa majčine strane mogu biti staratelji. Jer je preče da budu staratelji nego tamo neko koji uopće ne zna. Pa učenjaci redaju te muškarce u rodbini kojim redoslijedom. Dakle, njen otac ima najveće pravo na starateljstvo. Dakle, otac djevojke. Otac te žene koja je na udaju. Otac, ako nema oca, onda djed. Ako nema ni oca ni djeda, a bila je možda udavana, onda sin, ako ima sinove. Ako nema oca, nema djeda, nema sina, onda ako ima braću, njena braća, čućemo nešto i od uvjeta staratelja, koji uvjeti staratelji ne može tek tako. Dakle, otac, nema oca, djed, nema djeda, sin, ako je bila udavana, nema sina, brat, ako ima brata. Prije svega, dakle, brat i po ocu i po majci, a ako nema takvog, onda brat po ocu. Zatim, ukoliko nema braće ili je imala pa su poumrli, ali ima bratiće, dakle, imaju njihovi sinovi, onda, dakle, bratići, svojoj staratelji, za udaju. Ako nema oca, nema djeda, nema sina, nema brata, nema bratića, onda amidža. Onda amidža. I ulema spominje, ako nema amidže, onda ako imaju amidžini sinovi. Ulema tako spominje. Dakle, da amidžić može da bude. Ako nema spomenutih ili ima ih, ali su negdje daleko, ne može se stupiti u kontakt s njima, onda se prelazi na kadiju u tom mjestu, predstavnika muslimana ili učenu osobu. Ali bi trebalo, dakle, da ta učena osoba poznaje dotičnu. I to je naš problem. Ona ne želi da zna za ikoga, niti iko za nju, osim kada se udaje. I
nažalost, kada se razvodi. Nema udruženja, nema predavanja, nema ništa, ništa je ne interesuje. Ali kad treba da uda, onda telefon gori od poziva. Zove ovoga, zove ovoga, zove ovoga. I to počesto na sramotu muškarcima žene traže. Žene traže, ko si ti čovječe, ti hoćeš da se ženiš, hajde ženo idi. Ili ti buduća ženo idi, ti zovi daju nek da nas on vjenča. Ko si ti čovječe? Ti hoćeš da stupiš sutra u brak, da budeš muškarac, da imaš djecu, ti ne možeš da tražiš staratelja za nju. Pa dakle, to nije u redu. Čuo si staratelj, onaj koji se stara, koji se brine, mora da te zna da bi bio tvoj staratelj. I ovo je dakle naš problem. Mi ćemo prije ili kasnije uvidjeti problematiku neprisustvovanja predavanjima, nevezanja za džemate. Plaho mi pametujemo. Plaho mi mislimo da mi možemo i možemo. Ne možemo se zavaravati. Ashabi se okupljali u kući Erkama ibn Erkama. Ti bolje od ashaba. Tvoj imam bolje od ashaba. Ti možeš bez predavanja. Svi mi dobro znamo i kada se prenosi live, kad sjedimo sa ženom, pijemo kahvu, ako 20% čujemo od predavanja, to je, da kažem, alhamdulillah. Ne možemo se zavaravati. I toliko si ti dobar vjernik, ne možeš u sedmici sahat vremena da za svoju vjeru, za svoj iman odvojiš. Pogledaj kakva su iskušenja. I dakle, daleko bolji od nas znaju skrenuti s pravog puta. A čuo si ili treba da čuješ i trebaš da znaš da nakon Allaha ništa ti više ne pomaže u Allahovoj vjeri od ovakve skupine, od dobrog društva. Od dobrog društva koji uči Allahovu knjigu, uči sunnet poslanika alejhiselam. Nemoj misliti da ti možeš ostati u vjeri sam. Poznato nam je u ekstremnim situacijama Allahov poslanik alejhiselam preporučuje izdvajanje, izolovanje. I to opet kako učenjaci tu izolaciju komentaršu, kažu bez obzira što ćeš ti povući u svoju kuću, nećeš se sastajati s drugima, ali ti je obaveza da ideš na namaz, u džemat. Obaveza ti da ideš na džumu. Obaveza ti da savjetuješ i primaš savjete, da ideš da tražiš savjet. Misli se dakle da se povučeš u svoju kuću, da nisi više toliko otvoren za susrete s ljudima i miješanje s ljudima. To je izolacija propisana. A ne dakle skroz da se povučeš i ni sa kim. Šetan će te odraditi, čovječ. Šta ti je? A ti imaš samo jedan život. I ti imaš samo ovu priliku. A ovo je najvrijednije. Sve što drugo, kako kaže Hafiz al-Hakimi u svojoj poznatoj mimi, manjkavost u svemu vjera nadoknadi. Propust svaki vjera nadoknadi, ali propust u vjeri ništa ne može nadoknadi. Uzmi sebi ovo za pravilo. Sve što ti drugo manjka od vjere, sve će to vjera da nadoknadi. Ali kada manjka u vjeri, ništa drugo ne može da nadoknadi. Zato će sutra nevjernici poželjeti da se otkupe sa cijelom zemljom zlata. Da imaju, dali bi. Samo da se otkupe od džehennema, ali nema. Vjeru ne može ništa da nadoknadi. I sa vjerom se nije igrati. I treba tražiti svaki mogući put, svaki mogući način, svako moguće sredstvo da se jačaš u vjeri. Pogotovo u ovakvim vremenima iskušenja. Zato su naši prethodnici govorili, kada se povećaju iskušenja, fitne, daj, žrtvuj sve, samo ne daj vjere. Pa kada se povećaju, daj svoj život, ali ne daj vjere. Sa životom gubiš dunjaluk, sa vjerom gubiš i dunjaluk i ahiret. Zato dakle mora da znamo za udruženja, mora da znamo za predavanja. Ako nam je doista vjera najbitnija, ako smo ovdje na dunjaluku radi vjere, kako to da ne mogu sahat ili dva sahata da odvojim za vjeru? Pa dakle, ako nema spomenutih, nema oca, nema djeda, nema sina, nema brata, nema bratića, nema amidže, nema amidžića, onda dakle učena osoba ili dakle kad je ili predvodnik muslimana u tom mjestu.
uvjeti staratelja mora da bude musliman. Ne može nevjernik da bude staratelj vjernici, mora da bude musliman i po tome su složni svi islamski učenjaci. Mora da bude muškarac, mora da bude razuman, mora da bude punoljetan. Da bude razuman, da može da razluči je li taj mladić za njegovu sestru ili njegovu, za koga već je li zastupa, za koga je već staratelj. Mora da bude razuman, mora da bude punoljetan muškarac. Zatim, ovo je dakle bio prvi temelj ispravnog braka. Drugi temelj je obostrano zadovoljstvo. Uvjet ispravnog braka je obostrano zadovoljstvo. Odnosno, ne treba stupati ili, dakle, učenjaci razmatraju je li ispravan brak ukoliko neko od njih bude prisiljen na taj brak. Poznat vam je hadis ibn Abbas radijallahu anhuma, kada je došla djevojka, već žena, požalila se Allahovom poslaniku alihi salacom na oca da joj je udao bez njene dozvole, bez njene saglasnosti, bez dakle, njenog zadovoljstva. Pa je poslanik alihi salacom rekao, na tebi je, ti imaš izbor, ako hoćeš da se rastaviš i ne snosiš nikakve posljedice. Kaže, ne, ja ću ostati da živim, ali sam samo htjela da žene nakon mene znaju, da ostale žene znaju da ih ne može, dakle, udati niko bez njenog zadovoljstva. Bez, dakle, njene saglasnosti. Dakle, ne može udati čak babo, staratelj, svoju kćer bez njenog zadovoljstva. Obostrano zadovoljstvo je uvjet ispravnog braka. Prisustvo svjedoka i obznanjivanje braka. Oko ovoga islamski učenjaci imaju podijeljeno mišljenje. Pojedini uvjetuju svjedoke, ne uvjetuju obznanu. Pojedini kažu da su svjedoci u stvari obznana. Pojedini uvjetuju obznanu, ne uvjetuju svjedoke. U svakom slučaju najbolje je da se imaju i svjedoci i da se obznani. Svjedoci moraju biti svakako muslimani, moraju biti punoljetni, moraju biti razumni. Kod pojedinih učenjaka moraju biti, dakle, svi muškarci, dok drugi dozvoljavaju. Naprimjer, Ebu Hanife, hanefijski pravnici, rahimehullahu ta'ala, dozvoljavaju da budu dvije žene umjesto jednog muškarca, a Ibn Hazm dozvoljava da budu sve žene, da budu četiri žene umjesto dva muškarca. Zatim moraju biti pouzdani, moraju biti povjerljivi. Po većini učenjaka ne bi smjeli biti veliki grešnici, ne bi smjeli biti veliki grešnici i moraju da čuju, da prisustvuju, dakle, ponudi braka ili, dakle, zahtjevu za brak. Moraju da budu prisutni kada mladić dobije dozvolu od staratelja djevojke. Moraju da budu tu, da oni čuju da je babo mu dozvolio da mu daje svoju kćer za suprugu. Moraju da čuju, da posvjedoče. Dakle, moraju da čuju. A lijepo je, od sunneta je da se sve to zabilježi. Da se sve to zabilježi, ko su, dakle, bili svjedoci i kao što je bilo govora od obaveza muža u braku prema ženi jeste mehr, da se zabilježi i taj mehr. Dakle, to su uvjeti ispravnog braka. Mora babo da da dozvolu, da mladić zatraži dozvolu od babe i da babo, ili ko je već staratelj, dozvoli, mora između njih da postoji zadovoljstvo, da niko od njih nije prisiljen i lijepo je da prisustvuju svjedoci i da se to obznani. To su uvjeti ispravnog braka. Imaju uvjeti koje prilikom sklapanja braka mogu budući muž da postavi budućoj supruzi. Ovo ne smijemo, dakle, da miješamo. Imaju uvjeti koje je postavio uzvišeni Allah, dakle, koji se spominju u islamu, da bi brak bio ispravan. To su uvjeti koje si čuo. A imaju uvjeti koje muškarac ili žena, mladić ili djevojka, budući muž i supruga, mogu postaviti prilikom, prije nego li stupe u brak. Mogu postaviti jedno drugome. A u tim uvjetima je korist za jednog od njih. Dakle, onaj koji postavi te uvjete ima korist. Pa često, danas imamo slučaj, na primjer, hoće djevojka da se školuje. On, prema onim osobinama, je našao ta djevojka. I ona je zadovoljna s njim. I babo nije problem, daje svoju saglasnost, sve u redu. Ali djevojka kaže, ja hoću da, ne znam, hoće fakultet.
da se školuje. I on pristane. Ona vidi svoju korist u školovanju. Ne zalazimo sad u to, je li u redu, nije u redu, kakav fakultet i ostalo. Uglavnom, ona vidi da je korist za nju. I on pristane, dužan je dakle da ispuni taj uvjet. Jer ona se ne bi udala za njega osim pod tim uvjetom. Ona kaže, nije problem, ja ću se udati, ja sam spremna da živim s tobom, ali hoću da mi dopustiš da se školujem. I on pristane. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kao što je poznato, ljudi postavljaju brojne uvjete u svom svakodnevnom komuniciranju, poslovanju. Kaže, od svih uvjeta koji jedni drugima postavljaju, najpreči su uvjeti da se izvrše. Prvi, oni s kojima ste sebi dozvolili spolne organe svojih žena. Na prvom mjestu. Dakle, pa ona je pristala da živi s tobom i kao muž njen da imaš odnos s njom, po tim uvjetom i ti pristoji, nema poigravanja. Odnosno, ako se desi da dođe do poigravanja, pa ti ne ispuniš taj uvjet, prekršiš, ne dozvoljavaš, ona, dakle, može komotno pokupiti se i otići svojima. Ti snosiš posljedice razvoda braka. I griješan si svakako i gubiš brak, ako ona hoće. Pa dakle, postoje tri također uvjeta, tri vrste uvjeta koje mogu postavljati jedno drugome. Prije nego li stupe u brak. I sa tim uvjetima zaključuje se brak. A to je da postave prva vrsta uvjeta, da postave uvjete koji su u skladu sa šerijatom, koji su u skladu sa ciljevima, mudrostima braka. Prva vrsta uvjeta koje mogu postavljati jesu dakle uvjeti koji su u skladu sa šerijatom, Allahovom vjerom, sa Kur'anom, sunnetom, sa mudrostima, ciljevima braka. Dakle, Islam ih postiče na to, a pogotovo ako oni još uvjetuju. Islam traži od njih to. Međutim, dakle, ako pogotovo uvjetuju jedno drugome, onda još strožije su dužni. Pa žena uvjetuje, kaže, ja hoću da se udam s tobom, ali da se lijepo opodiš prema meni. Da ne dižeš glas na mene, da ne psuješ, da me ne vrijeđaš, to Allah traži od jednog i drugog supružnika. Ali pogotovo, dakle, ukoliko zahtijevaju to, muž kaže, ja hoću da se ženim. Ona zagledala se u njega i vidjela korist u braku s njim. Kaže, dobro, nije problem, sve ostalo se slažemo, ali ja ne volim da u mene žena izlazi iz kuće. Da žena izlazi iz kuće. Bez moje dozvole ne može izaći. To Islam traži od nje. Ali pogotovo, dakle, ako on zahtijeva, i ne bi inače sklopio, ako će izlazit i hodat sama, ne bi. Dakle, desi se da izađe, ima pravo da se rastavi bez ikakvih posljedica. Mehr i ostao, bez, ti si kriva. Dakle, uvjeti koji su u skladu sa vjerom, koji su u skladu sa mudrostima, ciljevima braka, dozvoljeno je postavljati i naravno obaveza ih je izvršiti. Na drugoj strani, uvjeti koji nisu u skladu sa šerijatom, koji nisu u skladu sa mudrostima, ciljevima braka. Ne smiju se postavljati. Ako se i postave, ako uvjetuju jedno drugome, strogo je zabranjeno ih ispuniti. Pa, na primjer, muž kaže, ja ću se oženiti s tobom, ali neću da te izdržavam. Ja neću da te izdržavam. Odmah u startu kaže, ja neću da te dam jančani dar. Neću da te izdržavam. Hoćeš da se udaš za mene? Nije problem. Ja ću te oženiti, ali ja neću da te izdržavam. Ja neću da ti dam vjenčani dar. Ili kaže žena, ja ću se udati za tebe, nije problem, ali ja neću da imam djecu. Ja ne želim da rađam. Nije u redu da se takvi uvjeti postavljaju. Jer je to suprotno mudrostima, ciljevima braka. Ili ja ću se... Brak na papire, za papire. Ja ću se udati za tebe, ali neću s tobom da živim. Samo smo na papiru, ja i ti žena, muž i žena. Nije u redu da se postavi takvi uvjeti. To je suprotno mudrostima, ciljevima braka. Pa dakle, takvi uvjeti, ako se i postave, nije dozvoljeno ih ispuniti. Ulema raspravlja da li je ispravan uopšte brak? Ukoliko se sklopi pod tim uvjetima, postoji dakle veliko razilaženje kod islamskih učenjaka.
Jer kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, šta je ljudima, a? Pa postavljaju uvjete koji nisu u Allahovoj knjizi. Svaki uvjet koji se ne nalazi u Allahovoj knjizi je ništavan, pa makar takvih uvjeta bilo i stotinu. I dakle, treća vrsta uvjeta jesu, dakle, uvjeti koji nisu ni naređeni, niti su zabranjeni. Da uvjetuju jedno drugome nešto što nije ni naređeno, nešto što nije ni zabranjeno. Dakle, niti naređuje šerijat, niti zabranjuje. Niti je, dakle, nešto od onoga što naređuje šerijat, niti je protivno šerijatu. Dakle, dozvoljeno je. Također postoji razilaženje kod učenjaka, ispravno je da mogu postavljati jedno drugome te jeli, uvjete i ukoliko se dogovore, onda je obaveza da ih ispune. Dakle, ono što je šerijat dozvolio, nije naredio, niti je zabranio, već dozvolio. Danas, dakle, često se zna desiti to pitanje, stupaju u brak i on planira nakon nje da ženi još žena. Ima potrebu, muškarac, možda, dakle, u godinama, 30 i slično, ima potrebu za ženama i ona njemu kaže, nije problem, ja ću udati za tebe, sve u redu, muškarac kakvog tražim, osobine, sve, ali ja ne želim da pored mene imaš drugu ženu. Je li šarijat naredio više ženstvo? Nije. Je li zabranio više ženstvo? Nije. Dozvolio. Oko dozvoljenih stvari je dozvoljeno dogovarati se. Pa kada se dogovori, ako se dogovori, el muslimune ala šurutihim, kaže poslanik alejhi selam, muslimani su na svojim dogovorima, na svojim uvjetima. Obaveza je da to ispune. Pa dakle, ona kaže, nije problem, ja ću se udati, ali pod uvjetom da se ne ženiš nakon mene, za moga života. I on pristane, dakle, nije u redu da krši taj uvjet. Ako ga prekrši, ona ima pravo da ide. Ima pravo, kao što je poslanik alejhi selam rekao, tvoj brak je u tvojoj ruci, ako želiš, razvedi se, ako želiš, ostani da živiš u braku. Dakle, uvjeti ispravnog braka su dozvola staratelja, obostrano zadovoljstvo, naravno muškarac i žena, i dakle svjedoci i obznana tog braka. A uvjeti koje mogu jedno drugom da postavljaju, jesu dakle uvjeti koji su u skladu sa šerijatom i dakle uvjeti koji se ne protive šerijatu, šerijat je dozvolio, oko toga se mogu dogovarati, postavljati jedno drugome, a dakle ono što je protivno šerijatu, protivno knjizi i sunnetu poslanika alejhi salatu vesselam, oko toga ne smiju se dogovarati niti uvjetovati jedno drugome.